Nura Bazdulj Hubijar, bosansko-hercegovačka književnica, objavila je preko 20 naslova. Prevedena je na nekoliko stranih jezika i dobitnica je više književnih nagrada i priznanja. Njena djela uvrštena su u školske čitanke, antologiju bošnjačkog putopisa 20. vijeka i u školsku lektiru, te se izučavaju od osnovne škole do fakulteta i postdiplomskih studija. Svako njeno djelo poruka i pouka o ljudskoj dobroti, ljubavi, prijateljstvu, o onome najboljem u čovjeku. Treba ponoviti ono što piše na koricama gotovo svih knjiga spisateljice Nure Bazdulj Hubijar. Da je rođena 1951. godine, ali nema mjesta rođenju. Da je objavila preko 30 naslova. Da je prevedena na nekoliko stranih jezika. Da je dobitnica više književnih nagrada i priznanja, da je liječnica i da živi u Travniku. Preuzeo sam ove podatke sa zadnje korice knjige Ljubav je Sihirbas Babo, 12. izdanje, Sarajeva, 2015. godine, pravno zaštićeno od strane izdavača Šahin Pašića i autorice. Kuriozitet je i prijevod na norveški koji je učinio Sven Manesland, čuveni slavista i član više akademija, među kojima je i Akademija nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine. Sven Manesland je dokazani zaljubljenik u Bosnu i njezinu polimorfno profiliranu povijest. Objavila sam 37 naslova za sve dobne skupine. Dakle, od predškolskog uzrasta, slikovnice, a najviše romana za odrasle. Počela sam pisati, zapravo pisanje je našlo mene, a ne ja pisanje. U osnovnoj školi, u četvrtom osnovne su prije toga moji rahmetli babo, a nakon toga učitelji, pa poslije nastavnici su kazali da imam taj urođeni dar. Ja također mislim da se pisac ne može naučiti biti, da se to ili rodi ili ne rodi. I onda sam ja kao srednjoškolka i kao student objavljivala poeziju u svim, živjela sam u Sarajevu, u svim sarajevskim časopisima i novinama. Poslije toga sam došla, poslije svršetka studija sam došla u Travnik, udala se, rodila djecu i mene su djeca uvijek i danas bila prioritet. I dok oni nisu pošli u školu, ja nisam objavila ni jednu knjigu. Tako da sam ja relativno kasno počela objavljivati sa 37 godina. Nurino djelo je estetski prelijepo štivo utemeljeno na bosansko-hercegovačkim vrijednostima, od kojih na krunskom mjestu prepoznajem prijateljstvo i ljubav. Bosanske dragocijenosti, svetinje i zasvodni kamenčić u kupoli mozaika u kom sjaji literarni genije Nure Bazdulj Hubijar. Njezin jezik stvori mnoštvo spremnika, dragocjenih riječi koje bremenite pamćenjem čekaju izlazak u romanesknu stilistiku brojnih spisateljičinih štiva. Od pisama u gotovo urbanom slengu, kako veli kritičar koga beskrajno cijenim, Enver Kazas, do hieropovjesnog jezika
o sadržajima svetog u životu i obrednoj komunikaciji bosanskih muslimana od rođenja do smrti i preselenja u vječnost. Citiram nju. Jednom ću se vratiti na put vjere, babo. Vjerovat ću u onaj svijet, vječni život. Kada dođem, naći ću se s tobom i majkom, samo. Tada ću biti više njena. Neću se ljutiti, zar ne? Ti sve znaš, sve razumiješ. Osjećaš što i ja. Misliš mojim mislima. Dišeš mojim plućima. Noćas sam sanjala kako mi govoriš da me čekaš. Nisam bila svjesna da si mrtav. Rekla sam ti da dolazim što prije. Kako je slatko bilo. A tako je malo slatkog u ovom dugom, beskonačno dugom vremenu, što traje, a kraja mu nema. Ja nikad se nisam u životu deklarisala kao pisac. Relevancija postoji. Relevancija nije samo u tiražima. Recimo, skoro svaka moja knjiga objavljena je u nekoliko tiraža. Ljubav je sihir vas labo, recimo, objavljena je u 13 izdanja, a najmanji tiraž je bio 1000 do 5000. Dakle, relevancija moga stvaralaštva nije samo broj prodanih knjiga, nego je prije svega onaj drhtaj, ona u duši čitaoca, ona potreba da me čitaju i moja potreba da pišem. Pisanje je zapravo moja potreba i ja nikad nisam pisala zato da ja budem neko poznato ime. Meni je uvijek bilo dovoljno da budem čovjek i to je to. I to je vrednije od, ne samo od onog što sam ja uradila, nego mislim od kompletne svjetske literature. U stilistici romanesnog štiva Nure Pazdol-Hubjer krije se kognitivna čarolija satkana od višeslojnog svilenog bosanskog beza koji sjaji neugasivim sjajem vjerovanja, osjećanja, znanja, svjetova spoznaje nedosegnutih i briljantnom stilistikom opisanih. Rafinirani izbor riječi potječe iz sehare bosanskog vokabulara. U tom svijetu umjetnosti pisane riječi metaforički postoji stanje svjetskog mira, trajnog, dosegnutog spoznajno čarobnom gestom bosanskog čarobnjaka. Najteže, a najdraže je zapravo pisati za djecu. Iz prostog razloga što se budući čovjek formira upravo u djetinjem dobu. I ono što usvoji tada, ostaće mu za cijeli život. Sad, specifiku moga pisanja je da zamislim neku zanimljivu priču koja će vući djecu da je čitaju, a između redova da stavim ono što je osnovno, ono što je najbitnije, a to su neke edukativne poruke u smislu da ih usmjeravam na prave vrijednosti u životu. Da su istinske vrijednosti samo ono što se ne može kupiti. Smatram da sve što ima cijenu, makar to imalo nekakve nama nezamislive cifre novčane,
da je to jeftino, a da se prave vrijednosti ne mogu kupiti i da su zbog toga prave vrijednosti. To su zdravlje, ljubav, prijateljstvo, povjerenje, poštovanje. Ništa od toga mi ne možemo kupiti. I eto, to je to. I da iznad svega vole ljude da vjeruju u dobro i dobrotu. Babo, nisi smio tako me pripitomiti. Nisi mi smio svojom ljubavlju zakloniti sve što je bilo izvan tebe. Nisi me smio njegovati kao najnježniji cvjetak. Nisi smio do samog kraja u meni gledati djevojčicu. Ja sam prestala biti djevojčica istom onog časa kada je tvoja duša odletjela u nebo. Nastavila sam živjeti s tobom u svakom dijelu svoga tijela, svoga bića. Ti si nastavio živjeti u meni. Ali, ako se majci nešto desi, ako postanem siroče, oh babo, babo, i grijeh ćeš dijeliti sa mnom. Neugasive vrijednosti bosanskog plamena oživljavaju svijet po meni, po onoj staroj helenskoj mjeri pulsiranja pravednosti koja temelji sretan ljudski poles u našoj ovoj zemaljskoj jednokratnosti. To su ljudske i bosanske vrijednosti u vjeri i pisanoj riječi Nure Bazdulj Hubjar. One traju bolno i zapreteno sa golemom ljubavlju čarobnjaka koji ih je svojim skrivenim energijama kadar oživljavati i u životu održavati. U paradigmi darovanoj svijetu i usudu presloženog bosanskog trolista koji svojim umijećem pisane riječi spisateljica prikazuje kao naš izbor za ljepotu življenja i umiranja. U trojednom jedinstvu uma, osjećanja i razumnih odluka. U tako stvorenim svjetovima nazire se Bosna u književnosti Nure Bazdulj Hubjar. Takova pripada vrijednostima vertikale svjetske književnosti.